Nalazimo se na riječkom korzu kraj Jelke gdje se ove godine održava humanitarna akcija Kuglice dobrih želja. Sa mnom su organizatorice. Cure, dobar dan, možete se predstaviti? Dobar dan, ja sam Renata Singolo. Dobar dan, Martina Buretić. Recite mi koliko je ove godine kuglica pripremljeno i koja je njihova cijena? Pa evo, naši vrijedni volonteri i naše udruge studenata biotehnologije su pripremili 1000 kuglica. Ove godine ćemo biti na 2 lokacije, tu na Korzu i na trgu Grivica. Cijena jedne kuglice je simboličnih 20 kuna koja ide u 2 svrhe, za azil za pse i za specijalizirano vozilo za osobe sa invaliditetom. Jeste li očekivali da će ovo postati tradicija? Sada se održava već 4. godinu za redom. Pa kad je to krenulo nekako i nismo očekivali da će tako planut. Naprimjer, prošle godine smo prodali sve kuglice u doslovno dan i po, tako da sad ovo već postaje neka tradicija i drago nam je da nastavljamo iz godine u godinu sa sve više i više kuglica i sve više i više volontera i ljudi. I još za kraj recite koliko je volontera sudjelovalo u akciji? Pa u samoj pripremi je sudjelovalo nekih 40 volontera naše udruge. Svi će oni biti kroz ova 2 dana na Korzu i eto ga. Hvala. Jedna je želja bila opća i tu vam mogu reći naravno pun proračun, a druga je privatna, tu ću zadržati za sebe. Recite vi kako se građani odnose prema ovom boru, tim kuglicama želja, je li to već sad pokazalo da ima smisla? Pa da, ja bih rekao čak od prvi puta, ovo je već 4. puta, dakle da postoji ova akcija Kuglica dobrih želja i u pravilu vrlo brzo se prodaju sve kuglice. S obzirom da je prijašnjih godina interes bio jako velik pa je ovaj bor bio premalen za sve kuglice, onda smo ove godine odlučili da se osim na ovaj bor kuglice stavljaju i na bor na trgu Grivica. Ukupno je 1000 kuglica i vjerujem da će to u roku od narednih par dana biti sve prodano i povješano po boru. Hvala. Jeste li ponosni na ovaj projekt kao jedinstven u Hrvatskoj? Pa ja sam to vrlo često isticao, zahvalan sam prije svega studenticama i studentima biotehnologije koje su inicirale ovaj projekt. Mi smo prepoznali dakle i kreativnost i taj humanitarni dio cijele priče i poduprli smo ih i evo, kažem, cijela priča je završila tako da nam je jedan bor premalo da ove godine imamo 2 bora na koje se stavljaju kuglice dobrih želja.